Sa usvojenim izmjenama i dopunama proračun općine Orašje za 2021. godinu uvećan je za 176.000 maraka te sada iznosi 8 milijuna i 135.000 maraka. Ja bih istakao ono ključno što je promijenjeno, da je povećan iznos za 250.000 maraka kad su u pitanju kapitalne investicije. I isto tako proračun je veći za 2% nego što je bilo inicijalno planirano u ovoj godini, što je isto tako pokazatelj da je proračun i stabilan i da se realizira veći dio onog što je planirano i da faktički ne trebamo biti zabrinuti kad je proračun općine Orašje u pitanju u ovoj godini. Isto tako ja ću evo iskoristiti priliku pa najaviti u javnosti, općina Orašje očekuje određeni povrat sredstava od ranije i vrlo vjerojatno do kraja godine ćemo imati jedan, možda čak i dva rebalansa. U oba slučaja ili jednom očekujemo da će proračun ići prema gore. Vijećnici su usvojili i odluke o prodaji gradskog građevinskog zemljišta putem javnog nadmetanja radi izgradnje više stambenih zgrada. Općinska administracija izlazi u susret u skladu sa mogućnostima, odnosno urbanističkim i regulacijskim planovima, i pokrećemo znači procedure da ne bi bilo zastoja, da ne bi bilo čekanja na vrijeme, i tu pohvaljujem i općinsku administraciju, a evo i sve one koji su zainteresirani da investiraju kad je naša sredina u pitanju. Na kraju sjednice usvojeno je i izvješće o radu Doma zdravlja Orašje za prošlu godinu.